Dobro jutro i vama, dobro jutro i svim našim gledateljima iz Rijeke. Mi smo ovdje evo dobili neke, nažalost na početku moramo početi sa crnom kronikom. U Istarskoj županiji sinoć oko 20 sati smrtno je stradao muškarac starije dobi na kolodvoru. Još uvijek se ne zna, u Puli još uvijek se ne zna uzrok pada pod kotače autobusa, što se zapravo dogodilo. Što se tiče Primorsko-goranske županije, noć je bila mirna, osim u mjestu nedaleko rijeke Rubešima, gdje je gorjela obiteljska kuća i to u pitanju je prizemlje i prvi kat. Očevid je u tijeku, a tijekom dana saznaćemo da li je bilo i žrtava ovog požara. No, mi smo, nastavimo sa svakodnevicom i malo ljepšim stvarima. Mi smo na Koblerovom trgu u Rijeci, gdje je ove godine zasijao jednim posebnim sjajem. Evo ova prekrasna fontana omeđena je prekrasnim adventskim vijencem, gdje je sinoć i upaljena prva svijeća. Više o adventu u Rijeci reći će nam i naša današnja sugovornica Doris Šajn, voditeljica gradonačelnikovog kabineta. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, advent u Rijeci obiluje bogatim i zanimljivim programom. Na što se možemo pozvati Riječane? Pa Riječane možemo u narednih nešto gotovo mjesec i pol pozvati zaista na brojna događanja. Već sutra, nakon paljenja adventske svijeće, očekuje nas i paljenje cjelokupne rasvjete u gradu sa prigodnim programom, koncertima Mije Mohorić i Katje Budimčić, jednom lijepom kazališnom predstavom za djecu. A nakon toga, dan za danom, uz prigodnu prodaju, uz prigodne programe na Riječkoj pozornici, klizalište, sve tamo negdje do završetka školskih praznika, pregršt događanja i onaj lijepi, pravi blagdanski ugođaj na Korzu i oko njega. Evo, moramo izdvojiti jedan štand na koji će građani Rijeke moći donositi igračke i sve možda potrebno za Svetog Nikolu, odnosno za božićne darove za djecu koja to ne mogu dobiti u svojim obiteljima. Tako je, Hrvatsko-austrijsko društvo pokrenulo jednu akciju prikupljanja igračaka za onu djecu koja neće ovog Svetog Nikolu obilježiti sa tako puno igračaka, jer nažalost to neće biti u mogućnosti, i vjerujem da će se svi rado odazvati, i vjerujem da svi oni, svi mi imamo višak igračke kod kuće koji možemo darovati u ovo vrijeme. Hvala dalje. Eto, toliko za ovo naše prvo javljanje, srdačni pozdravi, a drugi put vam se javljamo u društvu jedne prekrasne umjetnice, keramičarke, koja je osvojila ne samo Hrvatsku, nego i svijet svojim jaslicama. Dobro jutro, ne baš iz Rijeke, nego iz Podkilavca u općini Jelenje. To možemo reći, nekoliko kilometara smo udaljeni od Rijeke i nalazimo se u ateljeu, u jednoj radnoj prostoriji, radno-izložbenoj prostoriji umjetnice, prekrasne umjetnice Margarete Krstić. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Evo, vi već radite i punom parom. Nedavno ste se vratili iz Italije, iz Verone i Rima, gdje upravo ovakve prekrasne figure Svete obitelji i anđela imate izložene. Da, imam izloženih u Veroni oko 100 skulptura po grobničkoj tradiciji, s tim da je jedan dio skulptura u kalestroglini, ko što su ove tu, jedno 60, i s njima je velika Sveta obitelj u odjeći po grobničkoj tradiciji odjevena, a ostalo su sve stare hrvatske nošnje. A druga priča je u ovakvoj oslikanoj glini. To je cijela priča Primorsko-goranske županije, gdje je isto grobnička Sveta obitelj. Onda u jednoj priči plešu boduli, u drugoj Istrijani, u trećoj Slavonci. To je u stvari vaša specifičnost, po čemu ste vi poznata i prepoznatljiva u cijelom svijetu, da su vaše jaslice, Sveta obitelj i anđeli obučeni u nošnje ovoga kraja. Da, zapravo, da. Na neki način proučavam staru odjeću i prikazujem ju kroz jaslice. I hrvatske kraljeve sam napravila, znači negdje 2002. godine umjesto klasičnih kraljeva počela sam prve hrvatske kraljeve raditi. Znači njih sam uvela u ovu
u jaslice. I isto tako anđeli sam radila po ovoj, isto po nošnjama. Znači, ne nošnja kao nošnja, nego nošnja je kao inspiracija. Evo sada možemo malo okrenuti prema našim gledateljima ovo sada što radite, pa da nam kažete, znači ovo je jedan prvi stadij. Da, znači kad počnem raditi, radim u 3-4 faze. Uh-huh. Najprije postavim da bude dosta tvrda, to je ovo sad dosta tvrda skulptura, uh-huh, da mogu dalje raditi i obrađivati. Ovo malo zarežete, zašto? Jer ću staviti, znači, kod spajanja. Idem napraviti krila anđelu, uh-huh, uh-huh, i moram malo zarezati da bi mogla pričvrstiti krila. Uh-huh, uh-huh. I da se glina ne raspukne prilikom pečenja? Da se ne raspukne i da bude spojena, jer ako ne bi ovako dobro spojila, znači, ako ne bi... Ma to ide vrlo jednostavno. Ma da, to je lako. Od 1999. ste se počeli ovime baviti? Ma ili? Da, počela sam onda keramiku, stalno su me djeca, mama počne se baviti s tim da slikarstvom. Prije sam razmišljala o slikarstvu i to, međutim malo slikam jer su me potpuno obuzele ove skulpture. Zapravo najviše volim raditi njih i prvi puta kada sam razmišljala sam zapravo radi čega, kako ću ih napraviti, kako bi trebala izgledati. Jer kad gledate kroz povijest sve što je lijepo, sve je napravljeno, i onda velim ništa, na žmire ću napraviti jednu skulpturu da vidim kako će ispast. Evo, mi ćemo pričekati neko vrijeme dok ova figura bude gotova. Samo ćemo pokazati još i ovaj katalog s kojim je Margareta predstavljena u Veroni na 6 stranica sa svojim jaslicama i svetom obitelji. Samo za kraj, za naše gledatelje, gdje mogu u Rijeci pogledati vaše figurice? Rekli ste mi u Vili Ružić. Sada će biti izložba negdje iza 12. u Vili Ružić, tako da tamo već je 10-11. Godinu već stalni postav, tako da ima dosta skulptura tamo. A isto tako u staroj vijećnici u Splitu će biti 13.12. izložba. I u Jastrebarskom će biti jedna mala izložba, znači... Za sve koji žele pogledati mogu doći. Hvala puno, gospođo Margareta. Toliko iz Potkilavca, općina Jelenja, u društvu ove umjetnice i ovih prekrasnih keramičkih likova. Srdačni pozdravi!